Hvala vam još jedan što ste došli na tisku konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Danas ćemo se osvrnuti na ono što je najaktualnije u gradu Zagrebu, a to je pitanje čistoće i gospodarenja otpada. Evo ga, znači skoro je proći još malo pa i godinu dana od preuzimanja vlasti novog gradonačelnika. Na tom pitanju nije se učinilo skoro ništa ili vrlo malo. Ali prvo ćemo okrenuti sa pitanjem čistoće. Naš gradski zastupnik Kristijan Jelić na protekloj skupštini točki gradske skupštine je upozorio na manjkavo izvještaj čistoće i o više problema u radu čistoće. Evo, gradski zastupnik će vam tome reći par riječi. Dobar dan svima. Evo, skrenuo pozornost na neke anomalije u radu podružnice gradske čistoće Zagrebačkog Holdinga. Na prethodnoj sjednici gradske skupštine u četvrtak je jedna od točaka dnevnog reda bila i izvješće o radu davatelja javne usluge gradske čistoće. Evo, kao što možete vidjeti, evo na ovako opskurnom jednom izvješću od 8 strana gdje imate koliko kratke podatke. Praktički se radi o tome u kojim bojama evo imamo spremnike. Jedino što je vidljivo i nekome ko nije toliko upućen u gospodarenje otpadom, to je da će se opet gubici gradske čistoće mjeriti u stotinama miliona kuna. Ove ostale stvari, tehnički dio izvješća je izuzetno manjkav. Evo, ja sam i tražio i na gradskoj skupštini da i prema gradskim zastupnicima, na kraju krajeva i prema građanima grada Zagreba, da mislimo da takva tema zaslužuje puno veću raspravu i puno opširnije obrazloženje nego kao što je ovo. Evo, recimo, mi kao gradski zastupnici na bazi ove tablice iz koje se apsolutno ništa ne vidi, osim ovoga što ponavljam da će opet biti veliki gubici u poslovanju gradske čistoće. Obrazloženje se svodi na odgovore da, evo, dečki, ništa, šaljevo jednu malu tabličicu, imate lijepo u lijepim bojama opisano kakve sve spremnike imamo, imat ćemo naravno tu i neke gubitke, a inače ne bi to mi ni slali, nego je zakonom o gospodarenju otpadom nužno napraviti tako jedno izvješće. Mi smo svjesni da se radi o tehničkom izvješću, ali opet ponavljam, trebalo je napraviti opširno obrazloženje o kojim sve podacima se tu radi u tom izvještaju. Tako primjerice, evo, imamo vidljivo iz tog izvještaja da je udio javne usluge u prihodima 97%, a samo 24% javne usluge sudjeluje u troškovima. Odnosno, drugim riječima, ispada da jedan drugi vid usluge, a to su usluge povezane sa javnom uslugom, čine samo 3%, čak manje od 3% prihoda, a sudjeluju sa čak 76% rashoda, odnosno troškova. Tako pitanje, opet ponavljam, tek na moje zastupničko pitanje u gradskoj skupštini, voditelj podružnice je dao malo opširnije izvješće. Ja, evo, vidio sam jako puno izvješća i obrazloženja. Ja moram reći da sam vidio puno ozbiljnija obrazloženja i izvještaje udrugama zaštite srčkog pjeva nego ovako važnoj tvrtci kao što je podružnica čistoće u gradu Zagrebu.